Za birače sa područja Herceg-Bosanske županije otvorena su četiri biračka mjesta unutar osnovne škole Ivan Goran Kovačić u Livnu. Iako je glasanje u konzolednim predstavništima organizirano u dva dana, već je danas veliki broj livnjaka i drugih žitelja Herceg-Bosanske županije odlučio iskoristiti svoje biračko pravo. U pojedinim trenucima se čekalo i u redu, a na kraju je prvi dan izbora prošao bez bilo kakvih problema. Ove godine će čini se i više Hrvata iz Herceg bosanske županije izaći na izbore. Pa za razliku od, od prošlih predsjedničkih izbora mi bilježimo povećan, veći broj ljudi koji su se registrirali. Ne možemo točno odrediti koja je to kategorija ljudi, ali ima dosta ljudi dakle, s područja Herceg -Bosanske, bosanske županije ili iz Livna koji imaju, kao što ste sami rekli koji su umirovljenici iz Njemačke, oni su se registrirali da žele glasovati ovdje. Iako, dakle, bile, evo, nažalost, imali smo i takvih slučajeva da evo, imamo ljudi koji imaju prebivalište na području Republike evo, Njemačke, imaju novu Hrvatsku e osnovnu iskaznicu, oni su, nažalost, automatizmom u registru negdje u Njemačkoj, dakle, po, po području kojem pripadaju kozlanim predstavništva u Njemačkoj, oni ne mogu ostvariti svoje glasačko pravo ukoliko se nisu registrirali. Pa evo, negdje ukupno oko 1500 je bilo registriranih za ove izbore, dakle, Napomenjujući da nisu svi dužni se registrirati, dakle oni koji imaju novu hrvatsku osobnu iskaznicu, oni su automatizmom u registru i nisu bili dužni, to jest ne moraju se registrirati. Ogroman problem za sve Hrvate iz Herceg-bosanske županije pri otvaranja konzulata u Livnu je bilo nemogućnost izlaska na izbore, odnosno to što su često morali voziti i više od 100 km da bi ostvarili svoje biračko pravo. Ove godine i sa konzulatom u Livnu svima olakšana situacija, pa osim Livnjaka u osnovnoj školi Ivan Goran Kovačić glasa i ostatak Herceg-bosanske županije. Evo imamo mi zaista ovaj, ljudi iz Tomislav grada, imamo ljudi iz Kupresa, određen broj ljudi iz Lamoća, čak iz Drvara i Grahova. Dakle, ljudi su već se naviknuli da mogu glasati u Livnu za izbore koji su naravno vežu za Republiku Hrvatsku, bilo to europski izbori bilo to izbori za predsjednike ili predsjednicu Republike Hrvatske, naravno za Hrvatski sabor. Dakle, svi dolaze iz svih područja koje pokriva naš konzulat, dakle, područja herceg županije. A što kažu svi oni koji su već danas glasali? Što očekuju od hrvatskih parlamentarnih izbora i što oni mogu donijeti u poboljšanju života Hrvata u Bosni i Hercegovini? Pa svi obećaju da će biti bolje. Ne mora biti gore. Svi žele dobro. Pa bit će A veća prava da se izborimo za svoje prava da konačno se riješi hrvatsko pitanje u BiH. Dobro, ja sam bio u Njemačkoj, pa sam ja u konzulatu uvijek glasao, a sad sam u penziji, pa tako me zateklo ovdje i evo, glasao sam. Ispunio svoju dužnost, a sad ovi drugi očeli ispuniti svoju dužnost prema nama, to ćemo vidjeti. Pa zamišljam da će biti nešto bolje, a izlazim redovno na izbore, uvijek sam izlazila, izlazim i sada, tako da svoju građansku dužnost moram, ne moram, ali red je da izvrši. Ja očekujem jednu novu promjenu, izlazim, ali ja tu nisam, mi smo u Njemačkoj, izlazimo redovno. U Mihenu smo svaki put kad dolaze izbore, nije važno koji je šta. Čekamo da bude bolje narodo. Za mene manje i više, ja sam gore i šta ja znam, ali trebali bi promjene. Trebali bi promjene svakako. Glasam često i imam svoje pravo i očekujem da bude nama bolje Hrvatima u Livnu i u BiH. Ono što karakterizira ove izbore su pojačane epidemiološke mjere. Birači tako u zoni uobičajene mjere poput socijalne distance od 2 metra i obveznog nošenja zaštitne maske te dezinfekcije ruku, dužni su također sa sobom ponijeti i vlastitu kemijsku olovku s kojom će obaviti glasovanje.